Ruke tišine. Čuješ li me? Slušaj, ali ne ušima, već očima. Tebi govore moje ruke tišine. Pričaj mi svojim rukama. Budi dio mog čudesnog jezika. Slušaj moje ruke tišine. Želim ti ispričati priču, otpjevati pjesmu. Otvori oči i slušaj kako pričam. U ovom dokumentarcu mi, mali novinari iz Prve osnovne škole Varaždin, ispričat ćemo vam kako smo ušli u čudesan svijet hrvatskog znakovnog jezika gluhih te gluhoslijepih osoba. Što su nam sve pokazale, ispričale i što su nas sve naučile ruke tišine. Vjerojatno ste već čuli da smo ove godine pokrenuli projekt u okviru kojeg želimo bolje i više upoznati život i svijet gluhih i gluhoslijepih osoba, ali i ljude koji im kao volonteri pomažu. Jedni i drugi okupljeni su u udruzi gluhoslijepih osoba koja upravo nosi naziv Dodir i djeluje i u našem gradu Varaždinu. A put do gluhih i gluhoslijepih osoba pokazao nam je i otvorio čovjek koji već dugo surađuje s udrugom Dodir. Na primjer, znate koji je znak za školu? Škola. To je velečasni Leonardo Šardi, koji je završio tečaj hrvatskog znakovnog jezika i veliki je prijatelj i suradnik ove udruge. Naš prvi susret s velečasnim Leonardom i članovima udruge dogodio se 30. listopada 2016. godine u Varaždinskoj katedrali, gdje je velečasni Leonardo predvodio misu na hrvatskom znakovnom jeziku. Veseljem i znatiželjom gledali smo i snimali božićnu priredbu na znakovnom jeziku koji su za nas izvodili članovi udruge i volonteri. A zatim nas je srdačno i toplo primila i predsjednica udruge gospođa Nevenka Kolarić s članovima udruge u svojim prostorijama u Varaždinskom Graberiju, gdje se svake srijede susreću članovi i volonteri u druženju i radionicama. Ova udruga je osnovana 22. svibnja 2014. godine. Znači, od onda sam ja predsjednica. Zašto ste počeli raditi taj posao? Zato što sam i sama osoba sa dvostrukim senzornim oštećenjem. Znači, ne čujem i slabo vidim. Kod kuće isto imam obitelj. Mama mi je gluhoslijepa osoba, čak i moje dijete isto ima početnu atrofiju. Cijeli život živim tim ljudima, normalno da sam smatrala da mogu i želim pomoći. Naš je cilj gluhoslijepe osobe aktivno uključiti u život. Njegovo ime je Milan Lugarić, a Milan je vrhunski sportaš, gluhi vrhunski sportaš i sportom se bavi od kad zna za sebe. A kojim sportom? Streljaštvo. On je inače i dobar šahist, ti si dobar šahista. Još streljaštvo. Trenirao i rukomet, stolni tenis, malo nogometa, ali sada je pravi strijelac. Prva mladenka koju je vjenčavao svećenik Leonardo, ali na znakovnom jeziku. Dakle, prva mladenka koja je uopće položila bratne zavjete na znakovnom jeziku. Preplavile su emocije jer je mogla sve razumjeti, pratiti što je velečasni Leonardo govorio i naravno da je to za njih bio poseban užitak. Evo, prije pola godine imao sam vjenčanje na znakovnom jeziku i to je bilo prvi puta vjenčanje naše biskupije uopće na znakovnom jeziku, tko zna možda i u Hrvatskoj, kada
sam jednostavno, gluhe osobe nisu morale svoje zavjete pred Bogom govoriti preko tumača, nego mi smo komunicirali preko znakovnog jezika, kao što inače pričam s čujućima, tako sam sada i s gluhima, samo preko njihovog jezika. I kada su oni mogli odgovoriti na znakovnom jeziku, tu svoju potvrdu ljubavi i vjernosti. Dakle, meni je to bilo posebno iskustvo, vjerojatno sam imao isto tremu kak i mladenci, njima je bilo prvi put da se vjenče, meni je bilo prvi put da nema vjenča na znakovnom jeziku, ali sigurno da je ta radost opet i njihova i moja bila ogromna i nadam se da će biti još više takvih slučajeva i da će još biti i više na korist po duhovnom pitanju gluhim i gluhoslijepim osobama. Ona rođena gluha. Ima stariju sestru, također gluhu, koja je nju naučila znakovni jezik. Roditelji su je vodili logopedu. Naučila je govoriti i da je sjeća se da je baš previše teško jer je okružena krugom ljudi, ali žele znati što je taj najveći problem kada sa čujućim ljudima. Najveći problem. A u kontaktu sa čujućim ljudima, naravno, ona njih ne može odmah razumjeti, pa mora moliti da se to ponavlja. Ali također ni oni nju možda isto ne mogu razumjeti, pa dolazi do međusobnog ponavljanja. Nepoznati ljudi, onda se služi pisanjem i na mobitelu, recimo, piše tekst pa pokazuje da bi oni nju mogli razumjeti. Hvala. Molim. A da bi udruga mogla poslovati, prije svega mora imati resurse. I žalosno je reći, ali istinito i financije. Mi se sad jako trudimo da to ostvarujemo, pa će onda ići sve ovo ostalo drugo. Koje su najveće teškoće i problemi s kojima se susreće vaša udruga i njezini članovi? Kao što sam u početku spomenula, izoliranost. Čak sam vrlo rado mogla pokazati tamo u prostorije jedna potpuno gluhoslijepa osoba koja živi potpuno sama u kući, doma je na Halić bregu. Evo, kada se razgovara sa gluhom osobom, onda ta gluha osoba, ona zna točno sve znakove. I ona mene vidi, ona mene gleda i samo mora učitavati s mojih usana što ja govorim. A dok je riječ o gluhoslijepim osobama, onda oni ne vide, oni su slijepi i ne čuju. I zato je sad važno da se ja i gospođa Ljubica držimo za ruke i na taj način komuniciramo. Ona isto poznaje sve znakove i ona pomoću dodira zna što ja njoj govorim. Evo i sada i ovo tumačenje, ona mene razumije. Samo je sad malo problem, ja s vama pričam sa točnom gramatikom, ali kad pričam ja s njom nasamo, onda nema te pravilne gramatike. Onda je sve malo pojednostavljeno, nemamo druge padeže, samo nominativ, glagovi samo infinitiv. Nam vjerojatno je bilo puno lakše i u školi da je tako. Dakle, to je ta osnovna komunikacija. Evo, na primjer, kad imamo gluhu osobu, onda gluha osoba može se sama kretati, a gluhoslijepa osoba treba pomoć u kretanju. I osoba koja pomaže gluhoslijepoj osobi zove se intervenor. Evo, ona i potvrđuje da govorim istinu. Tako da preporučam i čujućim osobama da uče znakovni jezik, jer na taj način mi pokazujemo da smo svi zapravo jednaki i da ta oštećenja, te možda barijere koje postoje, da one nisu nepremostive, nego da se njih može preći i da zajedno možemo graditi jedan bolji svijet, bolje društvo, a jasno, trebamo jedni drugima kao podrška u komunikaciji i siguran sam da i radost kao gluhih osoba, tako i nas čujućih koje s njima surađujemo se iz susreta u susret sve više povećava. Hvala. Ja bi preporučila mladim ljudima, znam da mnogi su željni da ne uče strani jezik, pa prema tome slobodno možemo reći da je hrvatski znakovni jezik isto spada u tu kategoriju.
Vodite računa o tome da u vašoj blizini živete gluhe i gluhoslijepe osobe i možete si zamisliti kako će oni biti sretni kad će moći s vama komunicirati na znakovnu. Malo razmislite o tome i malo više usrećite ljude. Držim vam figa u učenju znakovnog jezika. Hvala. Molim. U nastavku našega dokumentarca svoje iskustva u komunikaciji s gluhoslijepim osobama podijelit će s nama naše učiteljice i volonterke. Ljepotu i bogatstvo znakovnog jezika približile su nam i naše učiteljice Marina Kopjar i Emina Pečatnik, koje su polaznice studija Hrvatskog znakovnog jezika i volonterke u udruzi gluhoslijepih osoba Varaždinske županije. Naučile su nas čak govoriti stihove i neke rečenice na znakovnom jeziku. Kada sam čula za tečaj znakovnog jezika, nisam znala što zapravo to znači i što mogu tamo očekivati, ali znala sam da je nešto novo, izazovno, nešto s čime se nisam sigurno prije susretala, prije bavila i to me zapravo zaintrigiralo da vidim o čemu se točno radi. Oduševilo me. To je jezik kao svaki drugi strani jezik. Kada se uči, krene se od osnovnih nekih pojmova, slova, riječi, samo naravno pokret, riječ, slika, na koje je to prikazan, taj pokret su povezani zajedno. Pa je stoga malo kompliciraniji ipak nego neki drugi strani jezik. Ovdje dolazim u udrugu od kad sam krenula učiti, jer mi je to način da vježbam ono što naučim na tečaju, a isto tako da se družim sa ljudima koji evo zaista jesu gluhoslijepi, pa zapravo mogu tu najviše još naučiti razgovorom s njima, više nego na tečaju možda. Volim učiti zemljopis, matematiku i strani jezik. Koliko dugo volontirate u udruzi gluhoslijepih osoba Dodir? Pa evo, u udruzi sam od 9. mjeseca prošle godine, znači nepunih nekoliko mjeseci. Je li vam težak znakovni jezik i na kojem ste trenutno semestru i stupnju studiju Hrvatskog znakovnog jezika? Evo, trenutno sam uspješno završila 3. semestar, još slijedi 4. semestar i znači to je neki 1.5 godine dana otprilike. Što mislite, jesu li oni sretni kad im pomažete i što im znači vaša pomoć? Pa da, mislim da su sretni, svaka pomoć dobro dođe, pogotovo pomoć u komunikaciji. Što vam je najljepše, a što najteže, odnosno najzahtjevnije u komunikaciji i razgovoru s gluhim ili gluhoslijepim osobama? Pa možda najteže, pošto sam još uvijek početnik, pa znači ta širina vokabulara. A inače sve u svemu jako ugodno je volontirati ovdje u udruzi. Hvala. Hvala. Hvala tečaju Hrvatskog znakovnog jezika koji se sad provodi u Varaždinu 3. akademsku godinu, pa sad mogu slobodno reći da već imam volontere i eventualno prevoditelje, dobro, koje još treba stručno educirati, ali to se kroz praksu može lijepo usavršavati. S nama je gospođa Ines Leskova, studentica 4. godine Učiteljskog fakulteta u Čakovcu i polaznica studija Hrvatskog znakovnog jezika. Koliko dugo volontirate u udruzi gluhoslijepih osoba? Otprilike 1 godinu dana. Je li vam težak znakovni jezik i na kojem ste trenutno semestru? Završavam 3. semestar, dakle 1,5 godine učim. Ne bih rekla da je težak. Zapravo svaki jezik ima svoje pravila koje se treba naučiti, ali mi je jako zanimljivo
način na koji nastaju znakovi, kako ih oni koriste, tako da mi je to lijepo učiti. I to je vizualan jezik pa ga lako pamtim, pa onda nije toliko težak. Što vas je potaklo da pomažete u udruzi? Slučajno su spomenuli na tečaju da se oni tu nalaze, a meni je to blizu kad sam iz Račinca, pa onda sam dolazila malo vidjeti i onda je lijepo razgovarati s njima. Usrećuje li vas? Što Pa da. Lijepo je dok vidiš da njih usrećuje, čim se oni se jako iznenade dok neka čujuća osoba im se obrati, pa onda čim po njihovom osmijehu vidiš da su oni sretni, zadovoljni, onda si i ti. Pomažete li na koji drugi način osim razgovora? Pa ne znam da se tu mogu uključiti one priredbe koje smo imali za Božić. To je bilo isto zanimljivo. Ja sam profesor defektolog rehabilitator i radim u centru Tomislav Špoljar u Varaždinu od 99. godine. I predajem vjeronauk kao defektolog. Koliko dugo volontirate u udruzi gluhoslijepih osoba? Pa u udruzi gluhoslijepih osoba volontiram već 2 godine, a s time da sam od 99. do 2006. bila član udruge gluhih i nagluhih osoba Varaždinske županije. Motiv odlaska u udrugu je bio to što sam 99. dobila razred gdje su bili gluhi učenici i onda mi je bila velika želja naučiti znakovni jezik kako bi im prenijela radosnu vijest. Je li vam težak znakovni jezik? Pa nije. Ako čovjek ima ljubav i motivacije, onda ništa nije teško. Što vas je potaknulo da počnete učiti znakovni jezik? Pa ja kao mala, evo moja baka je bila nagluha osoba i imala sam susjedu koja je bila gluha i njezin muž je bio gluh i onda kao malo dijete sam uvijek gledala na koji način ona komunicira sa svojim prijateljima i to me ono uvijek onak zanimalo i bila sam znatiželjna i eto. Usrećuje li vas to što im pomažete? Sigurno, da. Evo ja radim u udruzi kao osobna prevoditeljica od 1. studenog 2016. Sada sam završila uspješno 3. semestar tečaja hrvatskog znakovnog jezika i upisala 4. semestar. Tako da budem prava, stvarna prevoditeljica, još je moj put jako dug, ali nadam se da će to sve biti ok i da ću to uspješno savladati. Je li vam se sviđa raditi u udruzi? Da, meni se jako sviđa raditi sa gluhim i gluhoslijepim osobama. Jako volim znakovni jezik i to je ono što me i privuklo. Nije naporno ako se nešto naravno voli i preporučam svima da bar probaju. Što vam je najljepše, a što najteže u komunikaciji s gluhoslijepim osobama? Najljepše je kad nekome pomogneš i kad nekome možeš nešto objasniti i reći što on ne čuje ili uz to još i ne vidi. Znači, jednostavno svakodnevne neke potrebe koje mi ne vidimo kao problem, a njima je problem. A najteže je kad ja još uvijek sve ne znam najbolje, pa onda se susrećemo s tim problemom i shvatim da treba jako puno učiti. Znači, ne mogu onda do kraja njima pomoći koliko treba. Našli smo ovdje i učenika naše škole Damijana Matijevića. Kako to da dolaziš ovamo u udrugu? Pa dolazim zato što su mi baka i deda gluhi, pa bi volio naučiti znakovni jezik. Dolazim svakom srijedom, osim kada se moram učiti. Ovdje mi je super. Koje su najčešće teškoće koje udruga nalazi? Kao što sam spomenula, resursi. Znači, trebamo sve veći broj stručno educiranih ljudi koji bi bili u stanju razgovarati sa gluhima i sa gluhoslijepima, ali s vremenom ta teškoća se postepeno smanjuje. Ali treba nam još resursa. I žalosno, ali istinito moram spomenuti da isto tako ključnu ulogu igraju financije. Jer mi sad zavisimo od ministarstva koje recimo daje plaće našim zaposlenicima, za sad imamo samo jednu osobu. Preko Hrvatskog zavoda za zapošljavanje godišnje imamo pravo 6 mjeseci da zaposlimo još jednu osobu. Ali ta osoba ima obavezu
da posjećujete izoliranje gluhoslijepe ljude i da im uskoču u kupnju, doktoru, da ih odveze, doveze i tako dalje. Znači, resursi i financije. Čini li društvo po vašem mišljenju dovoljno po pitanju položaja i kvalitete života gluhoslijepih osoba u našoj zemlji ili našem gradu? I rješava poteškoće i probleme s kojima se susreće? Ako ćemo govoriti o našem položaju, recimo tu u Varaždin i okolicu, tek smo počeli, još treba i vremena i puno truda da bi mogli, kako vi velite, pomoći i podršku dati u cijelosti. Za sad mrvice, nažalost, ja osobno nisam baš previše zadovoljna. Međutim, svjesna sam da za sve treba vremena, ipak smo mi mlada udruga. Što bi se u tom smislu moglo poboljšati i kako? Družiti se sa tim osobama, prvenstveno. Družiti se, reći, prenijeti ono što se oko nas događa. Da li to vjetrić, pirka, sunce grije, cvijet cvate, novine da im se pročitaju, pošta da im se pročita, da im se pomogne, ba kažem, ne znam, od plaćanja računa, i da ih izvedete u šetnju, da malo osjeti, sve to treba sad napraviti. Te se osobe bi onda osjetile uključene u društvo. Sad imamo jednu osobu ili par njih koji 5 godina nisu nigdje bili. 5 godina zatvoreni. I sad jako teško njih nagovoriti da izađu uopće iz kuće van. Prema tome, to je sad naš cilj. Hvala. I da ih aktivno uključimo u rad udruge. Hvala. Molim.